Radoje Ljutovac, tko je bio srpski vojnik koji je srušio prvu zračnu letjelicu ikada u zabilježenoj povijesti? Ovaj odvažni junak rođen je u selu Poljna, blizu Trstenika u Srbiji. Prvo je služio kao artiljerac u Balkanskim ratovima, a tijekom jedne bitke zarobio je osmansku artiljerijsku haubicu. Služio je i u bici na Ceru, a početkom 1915. stavljen je u bataljon Tamasko Rajić. 30. rujna iste godine tri austrougarska aviona bila su uočena kako se kreću prije podne. Uočio ih je i Radoje. I sa onom istom haubicom iz 1912. spalio je njemačku letjelicu, odmah ju je pogodio i pala je u ulicu Kneza Petra. Također mislim da kad je davao intervju kako je sve to izveo, da je to ovako opisao. Znači, bio je na vrhu i onda samo od u pičku matru, nema